Dobar dan, dragi gledatelji. Nalazimo se ispred dvorane Kralja Tomislava u Našicama, gdje smo došli pozdraviti navijače rukometnog kluba Nexe. Naši Gromovi danas igraju u Mađarskoj, a mi im želimo dobar rezultat i još jednu pobjedu u nizu. Ovo moram biti da je šala. Pa naravno, idemo u Đor, valjda se tako kaže, igramo sa Tatabanjom. I mislim da ćemo pobijediti, naravno. Koji je rezultat koji se očekuje? Joj, ne znam, bit će knap, nisu oni baš kikiriki ekipa, ali ni mi nismo nikad bili jači. Dečki puno vježbaju, puno rade, što se vidi i po rezultatima, i ono najmanje što mi kao Našićani možemo napraviti za našu ekipu je da ih podržimo. Ali nije baš lagano 7 sati se voziti u jednom pravcu, 7 u drugom, ali mislim da ćemo biti dostojna podrška našim dečkima da i ovu stepenicu savladamo. Jel? Evo, ide nas preko 30. S obzirom da je radni dan i da je prilično loše vrijeme i tako, zapravo smo lijepo se uspjeli skupiti. Jel? To je priličan broj. A vjerujem da je subota da ni 2 autobusa ne bi bila dosta. E pa evo, našim igračima ja vjerujem da puno znači i da ćemo nas jedno 30-ak i više uspjeti neku atmosfericu tamo stvoriti među mnogobrojnim mađarskim navijačima. A eto, ja sam pitao Ergovića za autobus, on se odmah složio, hvala mu lijepo do neba. I gdje god bude bliže, gdje se bude moglo, mi ćemo biti vjerni navijači i ići redovno na te utakmice.